Oleg je dao jedan dobar presjek aktivnosti koje su bile planirane inače u ministarstvu, nisu odrađene, a naravno da su bile jako važne za Hrvatsku, vezano u stvaranje povoljnog poslovnog okruženja, jer dobro restrukturiranje trgovačkih društava u vlasništvu države jedan je od elemenata i stvaranja dobrog poslovnog okruženja, a o EU fondovima da ne govorimo, to je stalno u dokumentima Europske komisije, glavna opaska, glavno upozorenje, ako budete dobro koristili EU fondove, postizat ćete i gospodarski rast i razvoj. Međutim, to je ono što se ne događa. Ja ću samo još kratko u biti napomenuti ono što smo već na što smo ukazivali, a što se samo protekom vremena još dodatno potvrđuje. Dakle, sad je već travanj 2015. godine. Vlada je u svibnju 2014. donijela zaključak i u tom zaključku je rekla da će do ovog trenutka biti ugovoreno i popis projekata je pripremila, objavljen bio na stranicama vlade, nadam se da je još uvijek i stalno mašu tim istim, uvijek se nabrajaju isti projekti iz godine u godinu, svjedočimo popisu istih projekata, a nikako da se ugovore. Znači, naveli su da će uvesti, da će ugovoriti 1,128 milijuna eura ukupno projekata kad se ovo sve pozbroji, a ugovoreno je 39 milijuna. Dakle, toliko je ugovoreno. To pokazuje da vlada jednostavno svoj plan ne može uopće realizirati i ispuniti, a nerealiziranje planova u europskim fondovima je pogubno jer dovodi do sigurnog gubitka sredstava. Znači, Republika Hrvatska ne može više izbjeći scenarij gubitka sredstava u 2016. godini jer sve ono što iz alokacije 7.13. nije ugovoreno, ne provede se i ne certificira u Europskoj komisiji, ne povuče iz europskog proračuna, do kraja 2016. bit će izgubljeno. Sam potpredsjednik je rekao da je u ovom trenutku od 1,260 milijuna eura ugovoreno svega 1 milijarda. Znači, 300 milijuna, a i više od toga, jer i ono što je sad ugovoreno, neće uspjeti biti realizirano do kraja 2016. Sve to ćemo izgubiti. To je takozvani decommitment, znači sigurno oduzimanje novaca. Pogledajte samo onaj natječaj koji je bio za poduzetnike u 2013. godini. Projekti s poduzetnicima potpisani su u 2014. Otprilike rujan 2014. Reći ću vam točno koliko je bilo projekata u pitanju. Znači, u pitanju je bilo točno 19 projekata za proizvodnju, proizvodne kapacitete i proširenje proizvodnih kapaciteta. Ukupne vrijednosti 136 milijuna kuna je po tom natječaju ugovoreno i 9 velikih projekata u turizmu. Vrijednosti 113 milijuna kuna, imamo onaj projekt Hotel Park, isto proširenje, dogradnja, novi kapaciteti, modernizacija turističke usluge u Splitu, koji je povukao dosta sredstava, ukupno tih 9 projekata 113 milijuna kuna vrijednosti. Kod njih, kod tih poduzetnika je sad utrka s vremenom da se zaista sve uspije implementirati po pravilima Europske unije, certificirati, iskontrolirati, pregledati, povući novce do kraja 2016. Utrka s vremenom. Zašto? Zato što je vlada taj natječaj koji je bio najavljivan još u 2012. objavila tek na kraju 2013. a projekte uspjela ugovoriti tek u rujnu 2014. Zato je sad utrka s vremenom. Ili recimo dva projekta u vodama, Osijek i Poreč, vodoopskrba. Kad dođete na teren i pitate te ljude koji rade na tim projektima, utrka je s vremenom. Do kraja 2016. oni te projekte ne mogu realizirati. I dio novaca će sigurno biti veći iz tih projekata koji jesu u provedbi izgubljen. Dakle, oko 300 milijuna sigurno izgubljeno, ali ono što recimo je meni najžalosnije, da tu imamo preko 100 milijuna eura dodijeljeno kroz onu komponentu 1 za jačanje administrativnih kapaciteta. Znači, baš za jačanje administracije na različitim poljima. Od stvaranja povoljnog poslovnog okruženja, a broj jedan u tom dijelu je pravosuđe i ubrzavanje pravosuđa, a drugo je jačanje kapaciteta za korištenje EU fondova. Dakle, ti novci se
uopće ne koriste. Ja na to stalno upozoravam, na to stalno alarmiramo kao stranka, jer je to nešto što jednostavno Hrvatskoj treba da bi bila uspješna, ne samo u korištenju fondova, nego i u privlačenju investitora. Znači, nama treba poduzetnička aktivnost. Evo, tu moram samo ponovno vam reći najnovije stanje. Dakle, iz 2011. Novci koji su nam bili alocirani, i sad je već 2015. To je sve trebalo biti ugovoreno i u provedbi. Ugovoreno je svega 39%. A novci iz 2012. za te administrativne kapacitete ugovoreno je sad samo 4%. Znači, svega 4%. To je ukupno od 56 milijuna, ugovoreno je 6 milijuna eura. I to je ono što je žalosno. Recimo da smo mi sad u pregovorima, zbog ovakvih kašnjenja bi bili blokirani. Znači, sustav uopće ne bi imao više pravo na rad zbog ovakvih kašnjenja. Naravno da nas komisija kao državu članicu neće blokirati, jer jasno vidi, pa izgubit ćete sredstva i to je to, to vam je najveća kazna. Znači, 2016. se gubi, a 2017. ponovno, jer onda sad slijedi već iz 14. nova velika alokacija. U 14. imamo 880 milijuna eura, znači nešto manje nego u budućim godinama. U budućim godinama ćemo imati preko milijardu, znači 880 milijuna eura koje ne možemo potrošiti do 2017. jer da bi ih mogli potrošiti do 2017. ti projekti su sad trebali biti ugovoreni. Znači, ovaj plan Vlade iz svibnja 2013. je trebao biti realiziran da bi imali šanse imati nekakav minimalan gubitak u 2017. jer i taj plan nije bio dovoljno ambiciozan. Međutim, ništa od toga. I zadnja poruka Vladi definitivno je da se marketinškim aktivnostima ne mogu povlačiti europski novci, ne mogu provoditi projekti, ne može postići gospodarski rast i razvoj. To se sve postiže samo stvarnim, predanim, kontinuiranim radom, a ne marketingom i roadshowima. To je poruka. Hvala.